hvala na svemu što ste učinili da bi mi danas mogli biti slobodni u Hrvatskoj. Čovjek često puta slobodu prihvati zdravo za gotovo, zdravo se prihvati zdravo za gotovo, često se toga sjeti tek na to počne gubiti. Hvala vam od srca i uzima se obrazu ne samo na riječima nego djelu da doista primimo hrvatske ratne vojne invalide u Puli, 56 obitelji. To je naša obveza i mi ćemo to učiniti. Hvala Thank you.